Zar zbilja misliš da je gotovo čim naiđeš na prepreku? Zar misliš da tvoji snovi vrijede samo ako put do njih ide glatko? Ako tako razmišljaš, već si se predao prije nego što si krenuo. Istina je, život će ti uvijek postavljati testove. Pitat će te, koliko to stvarno želiš? Jesi li spreman pasti i opet ustati? Oni koji misle da sve mora biti lako, odustaju na prvoj prepreci. Oni koji razumiju da je težina dio puta, pronalaze snagu da izdrže. Zar zbilja misliš da nisi dovoljno dobar? Prisjeti se svega što si već prošao. Svaki put kad si mislio da ne možeš dalje, ipak si nastavio. To je dokaz. Ono što te ruši nije prepreka, nego tvoje uvjerenje o njoj. Promijeni pogled i sve se mijenja.